Prošli tjedan je Portanova postala bogatija za novog stanara, The Body Shop, a već danas opet evo dobrih vijesti o novim otvorenjima. Imamo dobre vijesti za zaljubljenike u biljke i one koji će to tek postati. U Portanovu su stigle Biljke Plants. Biljke Plants je specijalizirani studio za dizajn biljnih terarija, trajnih zelenih dekoracija za interijere koji se zalijevaju samo 4 puta godišnje. Kako oni kažu, čak i ako ste ubili kaktus, ne znači da nemate zeleni palac. Stoga ih pronađite na prizemlju Portanove i upustite se u zelenu avanturu. Sjećate li se Portanova Inside magazina? Na zanimljiv i aktualan način donosio je aktualni presjek ponude centra, a prošloga mjeseca dobio je mlađeg nasljednika. Najnovije trendove iz Portanove odsad pratite na nov način, u video formatu na društvenim mrežama, u lifestyle odjeljku na web stranici Portanove, ali i na našoj televiziji. A višegodišnje iskustvo svima pokazuje kako u Portanovu uvijek vrijedi navratiti. Čak i ako ne trebate nešto određeno, sigurni smo da ćete nešto pronaći. Bilo da je riječ, recimo u ovim trenucima, o popustima koje možete pronaći, super izlozima s novim kolekcijama, već polako najavljuju i crni petak, a vjerovali ili ne, ima i božićnog asortimana. Ljudima su terapija, o njima se snimaju mjuzikli, a njihova graciozna ljepota nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Riječ je naravno o mačkama. Revijalnu izložbu mačaka u Portanovi posjetite 12. studenog od 10 do 18 sati na prvom katu Portanove i uživajte u pogledu na mnoštvo predivnih vrsta mačaka. U organizaciji Saveza felinoloških društava Hrvatske moći ćete pogledati neke od najtrofejnijih pasminskih mačaka Europe, kao i mnogo atraktivnih pasmina koje nemate običaj vidjeti svakoga dana. Primjerice, britansku kratkodlaku, rusku plavu, perzijsku, burmansku, norvešku šumsku mačku, kao i Maine Coon, Nevu maskerada, Ragdoll, Okicat, Snow Show, Devon Rex. Cijena ulaznice odrasli 20 kuna, djeca, umirovljenici i invalidi 10. Izložba će biti na prvome katu uz kafe bar Dah. Prošloga vikenda smo se svi tako dobro zabavili na predstavi koju nam je izvelo dječje kazalište iz Osijeka, pa ih je Portanova odlučila pozvati ponovno. Rezervirajte datum, 20. studeni, za još jednu predstavu dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Ovoga puta to će biti Jednozubi gusar. Ovoga mjeseca čeka nas već spomenuti Black Friday, ali o tom potom.